Donjogradski HDZ-ovci kažu kako misle da rade u interesu Donjeg grada, kako rade i na započetim projektima i kako će započinjati nove, a kao jedan od najvećih naglašavao je spajanje kao urbane cjeline Donjeg i Gornjeg grada šetnicom. Bubalove tvrdnje ocjenjuju nekorektnim. I kao liječnik i kao komunista sam iznenađen sa verbalnim nasiljem gospodina Bubala, koji bi kao gradonačelnik mogao i razmišljati o svojim sumještanima, političkim suparnicima, i mislim da veliki dio njegovog ponašanja i bahatosti se pokazalo na izboru gradonačelnika, gdje bi sigurno vjerojatno bilo drugačije da je naučio se ponašati. Sve što bivša garnitura nije znala ili željela napraviti, napravit će nova, od malih infrastrukturnih projekata do rješavanja problema sportskog društva Olimpija, poručuju HDZ-ovci. NK Olimpiju ćemo u narednom razvoju riješiti, znači financijski i organizacijski sanirati, a to je trebala također napraviti prošla vlast. Želim još na kraju reći da ovo što su nas prozvali da nimalo nije nekorektno, jer to ono što je bilo u proteklom razdoblju, to je prošla vlast trebala sve da napravi.